Dobar dan želim svima. Srdačno vas pozdravljam, posebno vas dragi srednjoškolci, zastupnici simulirane sjednice Hrvatskoga sabora. S posebnim zadovoljstvom pozdravljam predsjednika Hrvatskoga sabora, gospodina Josipa Leku, i ovom prigodom mu zahvaljujem što je od prvog trenutka podržao ideju o održavanju ove simulirane sjednice Sabora za učenike srednjih škola. Pozdravljam i tajnika Hrvatskoga sabora, gospodina Slavena Hojskog, i zahvaljujem mu što se osobno angažirao da vi danas ovdje u Hrvatskom saboru radite kao stvarni zastupnici. Pozdravljam ravnatelja Agencije za odgoj i obrazovanje, gospodina Vinka Filipovića. Pozdravljam i ujedno predstavljam članove Državnog povjerenstva za provedbu probne simulirane sjednice Sabora, a to su gospodin Marin Mrčela, sudac Vrhovnog suda koji nažalost nije s nama, gospodin Đuro Sesa, sudac Vrhovnog suda, doktorica Vedrana Spajić Vrkaš s Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu koja će nam se pridružiti, magistar znanosti gospodin Tomislav Ogrinšak iz Agencije za odgoj i obrazovanje, profesorica Nevenka Lončarić Jelačić iz Agencije za odgoj i obrazovanje i članica Državnog povjerenstva i moja malenkost, ja sam Ružica Šimunović, voditeljica sam Službe za građane Hrvatskoga sabora. Pozdravljam profesore, ravnatelje škola koje sudjeluju u ovoj simuliranoj sjednici, kao i vaše roditelje, dragi učenici. Neki su ovdje nazočni na galeriji za građane, a za sve ostale znam da su sigurno s nama posredstvom internetskog prijenosa. A sada pozivam da nam se u ime organizatora, odnosno suorganizatora, obrati ravnatelj Agencije za odgoj i obrazovanje, gospodin Vinko Filipović. Izvolite. Drage učenice i učenici, danas uvažene zastupnice i zastupnici simulirane sjednice Hrvatskog sabora, čast mi je što vas mogu pozdraviti u ime Agencije za odgoj i obrazovanje i odmah se ispričavam kao što ste vi danas po prvi put u ovoj ulozi i ja sam po prvi put u ovoj ulozi da sa ovog mjesta pozdravljam nekoga u ime Agencije za odgoj i obrazovanje. Pozdravljam predsjednika Hrvatskog sabora, ali naravno pozdravljam i predsjednika simulirane sjednice Hrvatskog sabora. Kako bi to doista sve izgledalo tako autentično, ja sam si uzeo i materijale kao da ću nešto čitati, ali neću ništa čitati, tako da izgleda što uvjerljivije. Uistinu mi je čast i osjećam posebno zadovoljstvo i posebno ozračje vidjeti Hrvatsku sabornicu u ovakvoj slici, dakle sa vama učenicama i učenicima, odnosno današnjim saborskim zastupnicima, u svemu onome što vi mladi jeste, dakle pozitivni, puni dakle entuzijazma, pozitivnih svih mogućih vrsta stremljenja i nešto što se pretočilo u ovaj prostor daje posebnu sliku i posebno ozračje. Agencija za odgoj i obrazovanje i naše resorno Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta ove godine zajedno sa Mrežom mladih Hrvatske ušli su u jedan projekt koji će zasigurno uistinu ostati ubilježen u hrvatskom obrazovnom sustavu kao nešto što se događa kao prijelomno važno, a to je uvođenje građanskog odgoja i obrazovanja u naš obrazovni sustav, u ovoj godini eksperimentalno, ali nema sumnje da će građanski odgoj i obrazovanje postati sastavni dio hrvatskog obrazovnog sustava, osobito u budućim promjenama koje nas očekuju. I u tom pogledu uistinu unatoč tome što građanski odgoj i obrazovanje u osnovnim i srednjim školama pa i u predškolskim ustanovama egzistira već 10-ak godina, ali zasigurno školska godina 2012-2013 ima posebno mjesto.
I u tom pogledu, zahvaljujući vama, zahvaljujući vašim nastavnicama i nastavnicima mentorima, građanski odgoj će zauzeti ono mjesto bilo kroz kurikularno, bilo kao predmet koji će sigurno dati novo ozračje, ali ja bih rekao i uspostaviti nove standarde ne samo u sustavu odgoja i obrazovanja, nego ja bih rekao i u sustavu građanskog društva i građanskog funkcioniranja Hrvatske kao države. U tom smislu, dakle, očekujem da ćete vi mladi unatoč, dakle, svim počesto neopravdano negativnim konotacijama koje imamo percipirano u hrvatskoj javnosti o odlučivanju, o demokraciji i o svemu drugome, da ćete kao budući sudionici hrvatske društvene stvarnosti i budući ljudi koji će o tome odlučivati dati zasigurno jednu novu kvalitetnu dimenziju. U tom pogledu, dakle, nastavite ono što ste već sada pokazali, dakle kroz ovaj projekt, da ste spremni, sposobni, odgovorno odlučivati o onome što je vezano za vaše interese i za općenito interese društva kao takvoga. Isto tako, vjerujem da ćete vi napraviti jedan korak više u toleranciji, u uvažavanju različitosti, u uvažavanju različitog mišljenja, u svemu onome što nam ponekad možda u našoj hrvatskoj svakodnevnici nedostaje. Nastavite, dakle, na način na koji ste započeli i vi potvrđujete da mladi nisu pasivni, da mladi žele odlučivati, da mladi žele sudjelovati. I kao što je pokojni Vlado Gotovac rekao, politika je častan posao ako ga rade časni ljudi. Vi to zasigurno jeste i ja vjerujem da za 10 ili 20 godina kad ćete biti aktivni sudionici svega što će se događati u društvenom i u svakom drugom pogledu u hrvatskoj stvarnosti, da ćete biti zalog onog što ja uvijek tvrdim da su mladi bolji dio hrvatskog društva. Učinite to, dakle, kad postanete i odrasli, kad postanete punoljetni, da napravite taj pozitivan iskorak i evo kao sudionici ove doista povijesne sjednice na koje ste po prvi put, dakle, u ulogama u kojima su već 23 godine zastupnici Hrvatskog sabora i nastavite, dakle, u toj tradiciji. Hvala svima onima koji su sudjelovali u organizaciji ove sjednice i uistinu osjećam, kažem, posebno nadahnuće i pozitivnu pozitivu svega onog što će se danas čuti. A ja ću, evo, na kraju u duhu možda nečega što se događa, čime mi stariji nismo uvijek dobar primjer, morati otići u 11 sati i 15 minuta jer u Vodicama imam stručni skup za pedagoge državnih srednjih škola, pa u tom smislu, dakle, evo i ovim pokazujem da mi odrasli nismo uvijek najbolji primjer. Ali vi budite, dakle, u tom smislu sušta suprotnost s nama, želim vam uspješan rad ove sjednice i budite opušteni toliko koliko možete biti. Ja s ovog mjesta znam da nisam do kraja, ali iznesite svoje mišljenje, vi mladi ste neopterećeni i u tom smislu iskreni i budite takvi kad odrastete. Hvala vam puno. Zahvaljujem gospodinu Vinku Filipoviću na riječima ohrabrenja i poticaja, a sada pozivam gospodina Đuru Sesu koji će nam se obratiti kao član Državnog povjerenstva za organizaciju ove simulirane sjednice. Gospodine Sesa, izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče Sabora, dragi učenici, nastavnici. Gospodin Filipović je vjerojatno rekao više onoga što sam ja mislio reći, ali to je uvijek prednost prvog govornika. Zašto sam ja kao sudac u ovom povjerenstvu? Pa vjerojatno zato što sam sudjelovao u jednom drugom projektu građanskog odgoja koji se zvao Sudnica u razredu, pa je vjerojatno to razlog zbog kojeg se i ovaj jedan novi segment građanskog odgoja uvodi u srednje škole. Meni se čini da je to vrlo važno i svaki ovaj projekt i budući projekti građanskog odgoja su vrlo važni zato što svi mi učimo demokraciju. Svi smo mi u stvari na neki način ušli u demokraciju nepripremljeni. Da smo bili pripremljeni ne bi čekali 1.7. ove godine za ulazak u Europsku uniju. Dakle, koliko vi učite, toliko učimo i mi. I zato je važno da tim učenjem stječete znanje, jer jedino znanjem ćete biti slobodni. A sloboda je bit svake demokracije, ali sloboda koja daje slobodu izbora, daje slobodu informacija, daje slobodu znanja. Bez znanja nema demokracije kao jedinog sustava koji daje pravo izbora, što je suština
svakog ljudskog bića. Ja vam želim puno uspjeha, želim vam da ovdje pokažete da ste slobodni, da slobodno razmišljate i da to bude jedan temelj na kojem ćete se tako ponašati u budućnosti kao zalog vaše, a i naše budućnosti. Želim vam puno uspjeha i hvala što ste se u cijeloj ovoj gužvi sa školom, sa obavezama našli vremena da posvetite svoje vrijeme i ovoj jednoj vrlo važnoj segmentu vašeg napredovanja. Hvala vam lijepa. Zahvaljujem i gospodinu Đuri Sesi. A sada pozivam čovjeka čija nam nazočnost danas ovdje jako puno znači. On je u dvostrukoj ulozi danas, on je prvi domaćin vama ovdje, ali i prvi gost. To je predsjednik Sabora, gospodin Josip Leko. Ja ga pozivam da nam se obrati s par riječi. Izvolite, gospodine predsjedniče. Poštovane zastupnice, poštovani zastupnici u Hrvatskom saboru, predstavnici građana, ovo je simulirani parlament, jel' tako? Poštovani predstavnici građana Republike Hrvatske, zaista mi je i čast i zadovoljstvo da vam se mogu obratiti u Hrvatskom saboru kao najperspektivnijoj generaciji zastupnika u Hrvatskom saboru. Vi ste ne samo najperspektivnija, vi ste, a sad će me za ovo prozvati, i najpoštenija generacija zastupnika u Hrvatskom saboru. A ovo bih htio da prenesu mediji, i vi ste najodgovornija generacija zastupnika jer rijetko vidim ovako pune zastupničke klupe u Hrvatskom saboru. Pa zato vam želim dobrodošlicu u Hrvatskom saboru, u centralnom mjestu demokracije u jednom društvu. To je Parlament, to je i Hrvatski sabor. To su predstavnici građana Republike Hrvatske koji u skladu sa Ustavom odlučuju kao najviše predstavničko tijelo građana, odlučuju o interesima tih građana i kao zakonodavno tijelo donose zakone i druge propise, Ustav i druge propise po kojima mi organiziramo život u našem društvu. To je najlakše izgovoriti, ali je vrlo teško postići. I dugo, dugo se traži rješenje i nikad nije nađeno trajno rješenje. Demokracija je istraživanje. Demokracija je vrlo kompliciran sustav. Traži da stalno se nalaze novi putevi kako bismo što bolje predstavljali interese građana u nekom društvu. To je komplicirano, ali za vas, poštovane zastupnice i poštovani zastupnici, vrlo važno je znati da se u demokratskim društvima vlast dijeli. Pa ni Parlament nije, kako se nekad ovdje u Saboru čulo, sve moguće, samo da je Bog iznad njega. Ne, iznad Parlamenta je zakon i Ustav je iznad Parlamenta. Zato mi pozivamo u demokratskim društvima, pozivamo se na vladavinu prava, na vladavinu zakona. To je vrlo važno, da Parlament ne može od trenutnih političkih potreba praviti zakon. Mora poštivati temeljni akt, to je Ustav. Zatim postoji izvršna vlast, to je Vlada, negdje je i predsjednik, kao i u Hrvatskoj ima izvršne funkcije, i sudbena vlast. Evo, poštovani Đuro Sessa je predstavnik sudbene vlasti i ta sudbena vlast je zbog interesa nas u društvu potpuno odvojena od političke vlasti i od izvršne vlasti. Oni samostalno u skladu sa svojim zakonima, moralom i drugim standardima
odlučuju o interesima građana ili o odgovornosti građana. A osim zakonodavne, izvršne i sudbene vlasti u novije vrijeme se govori i o drugim vlastima, a ona koja je izuzetno izrasla je financijska vlast. To su banke i u europskim zemljama i u Hrvatskoj. O tome se uvijek ne slažu političari, pa ni teoretičari, ali ona djeluje kao vlast. Da ja ne bih pretjerao, to obično mi političari vrlo rado uzmemo mikrofone pa se držimo za njih i počnemo govoriti do beskraja, obično napravimo to kontraproduktivno. Ja vam želim da ovdje se osjećate kao u najdemokratskijoj kući, da slobodno iznosite, pitate i odgovarate, da u budućnosti uspijete u svojim namjerama, u životnim namjerama, ali ne zaboravite, uvijek je najvažnije mir sa sobom, da imate kriterije šta želite biti i dokle želite da izgrađujete svoje stavove, bilo to karijerni stavovi ili moralni stavovi. Vrlo važno je imati mir sa sobom. U politici je možda najvažnije i najteže jer odlučujete o tuđim interesima i morali bi zanemariti svoje vlastite interese. To je vrlo teško, ali od nas se to traži. Zato ste često ili vi i svi građani nezadovoljni s nama jer se ne ostvaruje ono što vi očekujete. A vrlo važno je da ide cijelo društvo naprijed i da se to događa u pozitivnim trendovima, bez padova pojedinih dijelova društva. Nažalost, u Hrvatskoj smo imali cik-cak vožnju, ali trend je pozitivan. Šta god govorili, Hrvatska nije ista '91., '95., 2000., 2010. i 2013. Bez obzira na velike socijalne probleme, velike socijalne razloge, Hrvatska napreduje kao zemlja i kao društvo. Dokaz za to je da nam europske zemlje priznaju taj napredak u organizaciji društva, organizaciji standarda koje vrijede u demokratskim društvima i zato ćemo 1. srpnja ove godine postati punopravna članica Europske unije. Drugim riječima, sudjelovat ćemo u odlučivanju o budućnosti Hrvatske i o budućnosti Europske unije. To je i u političkom i gospodarskom i u povijesnom smislu jako puno. I sad bih ja stao. Hvala vam lijepa na pažnji, a želim da Parlament iskoristite kao školu životnu. Hvala vam lijepa. Svako dobro. Zahvaljujem predsjedniku Sabora još jedanput. Posebno hvala na njegovim didaktičnim i odgojnim riječima i zapamtite ono što je rekao o vlasti. A sada da vam kažem da je Državno povjerenstvo za održavanje ove simulirane sjednice odlučilo da tema prve probne simulirane sjednice bude vezana uz aktualnu goruću problematiku našeg društva koja se posebno snažno i s dubokim posljedicama reflektira na populaciju mladih. To je nezaposlenost. Mogu reći da je izbor teme očekivano vrlo dobro primljen među učenicima svih škola i da je povjerenstvo zaprimilo vrlo mnogo angažiranih i entuzijastičnih prijedloga za rješavanje problema nezaposlenosti. I ono što je još važnije i što nas je sve posebno veselilo, to je puno vaših prijedloga za samozapošljavanje. Neke ćemo od njih čuti danas ovdje. Zato predlažem da simulirana sjednica Sabora započne. Po Poslovniku simulirane sjednice, ja samo napominjem, organizator je Agencija za odgoj i obrazovanje i Služba za građane Hrvatskoga sabora. Dakle, organizator imenuje predsjednika i tajnika simulirane sjednice. Za predsjednika se imenuje Stipe Turić,
student 4. godine Pravnog fakulteta i volonter u Hrvatskom saboru. A za tajnicu se imenuje Romana Galović, studentica 4. godine Pravnog fakulteta također i volonterka u Hrvatskom saboru. Pa ja molim predsjednika i tajnicu da zauzmu svoja mjesta i da započnu sa sjednicom. Cijenjene zastupnice i zastupnici, otvaram prvu sjednicu Učeničkog sabora. Kaže se brži jezik od pameti, nemojte to činiti. Dakle, otvaram prvu sjednicu Hrvatskog sabora za učenike srednjih škola. Sve vas srdačno još jednom pozdravljam te prelazimo na daljnji rad. Na temelju odluke Državnog povjerenstva za provedbu sjednice Hrvatskog sabora za učenike srednjih škola te članka 3. Poslovnika Učeničkog sabora ovaj sabor je konstituiran. Prema evidencijskim listićima ovdje u velikoj vijećnici Hrvatskog sabora prisutno je 150 učenika iz srednjih škola diljem Hrvatske u kojima se tijekom ove školske godine eksperimentalno provodio i provodi kurikulum građanskog odgoja i obrazovanja. Poštovane učenice i učenici Hrvatskog sabora za učenike srednjih škola, odajemo počast domovini izvođenjem himne Republike Hrvatske. Pozivam vas da se minutom šutnje prisjetimo svih onih koji su u tisućugodišnjoj borbi hrvatskog naroda za svoje interese i samostalnu državu položili svoje živote na oltar domovine, a posebno svih branitelja i civila koji su izgubili živote u Domovinskom ratu za suverenu i demokratsku Republiku Hrvatsku. Neka im je vječna slava i hvala. Prije nego ovaj sabor započne s radom, pozivam tajnicu Rominu Galović da nam se kratko predstavi Poslovnik ovog sabora i tako nas uputi u daljnji rad ove sjednice. Hvala. Poštovani kolegice i kolege zastupnici simuliranog parlamenta, moj je zadatak da vam ukratko izložim važnost Poslovnika za djelovanje Hrvatskog sabora te da vas uputim u rad simulirane sjednice. Kao što znamo da bi demokratski sustav mogao funkcionirati, on zahtijeva unaprijed postavljena pravila djelovanja. Hrvatski sabor kao najviše zakonodavno tijelo i odraz demokracije na najvišoj državnoj razini svoja pravila djelovanja ima upravo u Poslovniku. To je akt koji se temelji na odredbama Ustava Republike Hrvatske i njime se propisuje procedura donošenja odluka, unutarnje ustrojstvo i način rada parlamenta, a donosi se kao što znate većinom glasova svih zastupnika. Poslovnici su kroz povijest uvijek slijedili promjene državnog poretka. Danas važeći Poslovnik stupio je na snagu 2001. godine nakon uvođenja jednodomnog parlamenta.
On sadrži 17 dijelova kojima se reguliraju različita pitanja od kojih valja istaknuti prava i dužnosti zastupnika, akte Sabora, red na sjednici i slično. Za potrebe ove simulirane sjednice Hrvatskog sabora za učenike srednjih škola Poslovnik je revidiran i prilagođen konkretnim potrebama. Tako Poslovnik kojim ćemo se služiti u radu sadrži uvodne odredbe, odredbe o konstituiranju Sabora, odredbe o predsjedniku, potpredsjednicima, predsjedništvu i tajniku Sabora, opća prava i dužnosti zastupnika, odredbe o aktima Sabora s naglaskom na postupak donošenja zakona, dakle posebice prvo i drugo čitanje, zatim odredbe o redu na sjednici i završno odredbe o odlučivanju i glasovanju. Najvažnije odredbe koje nas se najviše tiču su one o postupku donošenja zakona koje će biti najčešće primjenjivane tijekom aktualne sjednice. Njime je objašnjeno prvo i drugo čitanje zakona i postupak donošenja amandmana. Također su važne odredbe o redu na sjednici kojima je regulirano predsjedanje i sudjelovanje u raspravi, govori zastupnika i replike te održavanje reda i stegovne mjere. Kao što ste primijetili, simulirani parlament biti će sastavljen od 6 klubova zastupnika koji nose imena istaknutih ličnosti iz hrvatske povijesti te 2 odbora, to su Odbor za obrazovanje, znanost i kulturu te Odbor za gospodarstvo, što je u krajnjoj liniji prilagođeno temi o kojoj će ovaj parlament raspravljati. Tema sjednice će biti donošenje rezolucije o zapošljavanju mladih, kao što ste već čuli. Ja se nadam da će i ovaj simulirani Sabor raditi u skladu sa svojim Poslovnikom. Hvala. Zahvaljujem tajnici plenarne sjednice. Pristupamo dalje utvrđivanju dnevnog reda. Sukladno ovlasti članka 20. Poslovnika Učeničkog sabora utvrđujem sljedeći dnevni red. Prva točka dnevnog reda izbor članova Odbora za znanost, kulturu i obrazovanje. Druga točka dnevnog reda izbor članova Odbora za gospodarstvo. Te treća točka dnevnog reda prijedlog provedbenih mjera za zapošljavanje mladih temeljen na Nacionalnom programu za mlade u razdoblju od 2009. do 2013. godine. Predlagatelj je Odbor za obrazovanje, znanost i kulturu te Odbor za gospodarstvo i obradit ćemo prvo i drugo čitanje te samo glasovanje o prijedlogu. Dnevni red je dakle utvrđen te prelazimo na daljnji rad po utvrđenom dnevnom redu. Prema prvoj točci dnevnog reda pristigli su prijedlozi klubova zastupnika glede izbora članova Odbora za obrazovanje, znanost i kulturu. Za izbor članova navedenog odbora klubovi zastupnika dali su svoje prijedloge. U Odbor za obrazovanje, znanost i kulturu predloženi su Lucija Cvetko, Anamarija Lepčin, Franciska Žulj, Anamarija Blažinić, Andrija Turk, Nikola Lešković i Marko Šturlan. Otvaram raspravu o pristiglom prijedlogu. Ako nema prijavljenih za raspravu, dajem ovaj prijedlog na glasovanje. Molim vas prije nego što krenete glasovati da glasujete podizanjem ruke, samo da znate. Molim vas, tko je za? Podignite skroz ruke u zrak. Tko je protiv? Suzdržan? Suzdržani? Utvrđujem da je većinom prihvaćen prijedlog člana Odbora za obrazovanje, znanost i kulturu. Za je bilo 141 zastupnik, suzdržan 3 i protiv 4 zastupnika. Čestitam izabranima. Slijedi druga točka dnevnog reda, izbor članova Odbora za gospodarstvo. U svom prijedlogu klubovi zastupnika naveli su sljedeće kandidate: Ivan Blažinović, Dorotea Grubač, Marina Markota, Mihaela Levak, Kristina Obranković i Nikolina Vrhovec. Otvaram raspravu. Ako nema prijavljenih, odmah bih dao prijedlog na glasovanje. Molim vas, tko je za?
Tko je protiv? Tko je suzdržan? Utvrđujem da je većinom prihvaćen prijedlog članova Odbora za gospodarstvo. Za je bilo 142 zastupnika, protiv 5 i 1 suzdržan zastupnik. Čestitam izabranima još jednom. Prelazimo na 3. točku dnevnog reda. To je središnja točka današnjeg dnevnog reda, prijedlog provedbenih mjera za zapošljavanje mladih, kojeg su učenici srednjih škola izradili na temelju Nacionalnog programa za mlade za razdoblje od 2009. do 2013. godine. Prijedlog formalno stiže kroz Odbor za obrazovanje, znanost i kulturu i Odbor za gospodarstvo kao predlagatelje prijedloga. Pristigli prijedlog je u skladu sa Poslovnikom i kao takav prihvaćen za daljnju raspravu. Krećemo na prvo čitanje zaprimljenog prijedloga. Otvaram raspravu. Riječ će prvo imati izvjestitelji odbora u ime odbora kao predlagača, a zatim odnosno predstavnici klubova zastupnika, te na posljetku slijedi pojedinačna rasprava o prijedlogu. Kao što je rečeno, slijedi izlaganje predlagača, pa tako molim izvjestitelja Odbora za obrazovanje, znanost i kulturu Luciju Cvetko da uzme riječ. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani predsjedavajući, cijenjeni uzvanici i kolege učenici. Zovem se Lucija Cvetko i učenica sam 4. razreda Srednje škole u Oroslavju. Obraćam vam se u ime Odbora za obrazovanje, znanost i kulturu. U sklopu naše današnje teme zapošljavanja mladih, naš odbor želi naglasiti potrebu reformiranja obrazovnog sustava. Važnost obrazovanja nije upitna, no potrebno je reći da sadašnji obrazovni sustav nikako nije usklađen sa potrebama tržišta, da se temelji na zastarjeloj tehnologiji i vrvi od sadržaja koji nisu primjenjivi. Stoga predlažemo sljedeće. Izradu predmetnih kurikuluma koji će sadržavati temeljna, opća i stručna znanja. To se može samo ako iz dosadašnjih nastavnih planova i programa isključimo zastarjele i nepotrebne sadržaje, ako uložimo financijska sredstva u opremanje škola, znači u računalnu tehnologiju, u stručne laboratorije i praktikume, u usavršavanje nastavnika i ukoliko ostvarimo bolju suradnju s tvrtkama u kojima učenici obavljaju stručnu praksu. Dio nastavnog procesa trebao bi se izvoditi na radnom mjestu, izvan učionice. Osim što ćemo na taj način usvojiti praktična znanja i razviti potrebne vještine, bolje ćemo se upoznati s funkcioniranjem tvrtke i važnošću timskog rada. Također prepoznavat ćemo potrebe i zahtjeve tržišta, uočavati mogućnosti samozapošljavanja i biti potaknuti na inovacije. Moći ćemo se suočiti sa stvarnim problemima koji se događaju tijekom rada i uvidjeti načine njihova rješavanja. Također važno je osmisliti kriterije vrednovanja praktične nastave od strane mentora. Onim učenicima koji se istaknu u školi i na praktičnoj nastavi treba omogućiti potporu u daljnjem školovanju kroz stipendije, stručna usavršavanja te ih isticati kao pozitivne primjere. Za nas to znači poticanje izvrsnosti. Praktična nastava ne treba biti prisutna samo u strukovnim školama, znači u tehničkim i obrtničkim školama, već određeni oblik praktične nastave treba uvesti i za učenike gimnazija. Oni mogu taj dio nastave obavljati u svim državnim i javnim institucijama. Važno je da ne budu udaljeni od svijeta rada, budući da će u njega biti uključeni već nakon studija. Osim stručnih vještina, učenicima svih škola treba omogućiti stjecanje i socijalnih vještina, poput komunikacijskih, građanskih i poduzetničkih vještina. U socijalne vještine važno je njegovati i sustav vrijednosti koji će se temeljiti na marljivosti, poštenju, odgovornosti, solidarnosti i toleranciji. Usvajanje sustava vrijednosti ne smije se događati slučajno niti usput, već ga treba osvještavati i propitivati. Stjecanje socijalnih vještina i usvajanje sustava vrijednosti najbolje se može realizirati kroz građanski odgoj koji bi trebao biti nastavni predmet obvezan za sve učenike.
Biti građanin znači biti informiran, odgovoran, senzibiliziran i aktivan. Kako u svojoj lokalnoj, tako i državnoj zajednici. A na kraju tako se postaje građaninom Europe i svijeta. Eto, članovi odbora jednoglasno su prihvatili zaključke ovog odbora i podnosimo amandman odboru koji se odnosi na to da se učenicima svih osnovnih i srednjih škola osigura učenje za poduzetništvo putem osnivanja vježbovničkih tvrtki. Znači da se svima omogući to i da im se svima osiguraju dovoljna financijska sredstva za provođenje tog samog programa. Hvala. Zahvaljujem izvjestiteljici Odbora za obrazovanje, znanost i kulturu, te samo napominjem da će se amandmani biti prihvaćeni i obrađeni na ovoj sjednici u drugom čitanju ovog prijedloga provedbenih mjera. Dalje pozivam izvjestiteljicu Odbora za gospodarstvo Dariju Žagar da uzme riječ. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani predsjedavajući, cijenjeni uzvanici kolege, ja sam Darija Žagar, učenica 3. K razreda Upravne škole Zagreb. Govorim u ime Odbora za gospodarstvo koji je nakon detaljnog razmatranja teme zapošljavanja mladih zaključio da je za povećanje zapošljivosti mladih nužan razvoj poljoprivrede i iskorištavanje prirodnih resursa. Hrvatska je jedna od rijetkih zemalja koja unatoč svojoj maloj površini ima brojne izvore prirodnih bogatstava koji bi da se pravilno iskoriste u proizvodnji donijeli našoj državi velike profite. No koji je onda uzrok neuspješnosti hrvatske poljoprivrede? To je nepostojanje ustaljenog razvoja. Poljoprivredna proizvodnja ponajprije ovisi o privatnim obiteljskim gospodarstvima, zadrugama i dioničkim društvima koji nisu u mogućnosti konkurirati na širem tržištu zbog svoje neprilagodljivosti brzim promjenama. Kao posljedica te nerazvijenosti u Hrvatskoj se javlja problem prevelikog uvoza, a nedovoljnog izvoza sirovina i prehrambenih namirnica. Bogatstvo naše zemlje pogoduje značajnom razvoju poljoprivrede. Na raspolaganju imamo 2149,80 hektara potencijalno obradivih površina od kojih je 39% izvan proizvodnje, a čak 80% obradivih površina je u državnom vlasništvu. Usporedimo li prosječnu hrvatsku farmu od 5,6 hektara sa farmom u SAD-u koja iznosi čak 180 hektara, vidimo da je za postizanje veće proizvodnosti i konkurentnosti potrebno okrupniti hrvatska poljoprivredna gospodarstva. Kako to učiniti? Mi predlažemo mjere za okrupnjivanje poljoprivrednih gospodarstava koje se odnose na stavljanje svih obradivih površina u državnom vlasništvu u zakup, a zatim na poticanje malih obiteljskih gospodarstava na udruživanje radi povećanja proizvodnje što bi rezultiralo smanjenjem broja malih, nekonkurentnih i nerazvijenih obiteljskih gospodarstava, povećanjem broja iskorištenih obradivih površina, otvaranjem novih radnih mjesta u poljoprivrednom sektoru te konkurentnošću velikih hrvatskih poljoprivrednih gospodarstava na europskom tržištu. Nadalje, kako bi poljoprivredna proizvodnja bila uspješna i raznolika i za vrijeme sušnih razdoblja, neophodna je primjena navodnjavanja. Jedan od glavnih uzroka malog broja akumulacija su visoki troškovi i ulaganja u sustave navodnjavanja koje snose sami korisnici. Kao mjere za širu primjenu navodnjavanja stoga predlažemo ulaganje državnih sredstava u izgradnju akumulacija na svim potencijalno obradivim površinama u državnom vlasništvu i davanje poticaja obiteljskim gospodarstvima i zadrugama za gradnju i održavanje istih. Sve veća potražnja europskog tržišta za ekološkim proizvodima daje nam mogućnost plasiranja vlastitih prehrambenih proizvoda na šire tržište budući da imamo veliko područje pogodno za eko proizvodnju. Mjere koje bi omogućile razvoj ekološke proizvodnje su davanje poticaja poljoprivrednicima za uzgajanje ekoloških proizvoda te patentiranje hrvatskih autohtonih ekoloških proizvoda što bi rezultiralo smanjenjem uvoza i povećanjem izvoza, većim brojem patenata za hrvatsko gospodarstvo i većom zapošljivošću seoskog stanovništva. Značajno prirodno gospodarstvo osim spomenutog čine i Hrvatske šume koje čine čak 47% ukupne površine na naše zemlje. Šumarska i drvna industrija jedni su od rijetkih sektora
koji uz najmanja ulaganja mogu najviše dati i u proizvodnji i u zapošljavanju i u izvozu. No koji je problem nerazvijenosti tih sektora? To što nema dovoljno kapitala. Stoga mi predlažemo iskorištavanje fondova Europske unije kao kapitalnih sredstava za razvoj drvne industrije i otvaranje tvornica namještaja. Time bi drvna industrija dobila potrebna sredstva za proizvodnju finalnih drvnih proizvoda, čime bi se hrvatski drvni potencijal u potpunosti iskoristio. A to bi Hrvatskoj donijelo veći broj patenata, konkurentnost na europskom tržištu, veći broj slobodnih radnih mjesta za ljude zaposlene u tom sektoru, a ujedno bi se spriječilo iskorištavanje naših prirodnih resursa za strane potrebe. I kao zadnju važnu mjeru za razvoj drvnog sektora predlažemo stipendiranje mladih za obrazovanje u drvnom sektoru što bi utjecalo na veću konkurentnost djelatnika, povećanje broja kreativnih i inovativnih ljudi zaposlenih u tom sektoru i to bi pridonijelo uspješnoj proizvodnji jedinstvenih proizvoda koje bi Hrvatska mogla plasirati na europsko tržište. Odbor za gospodarstvo je jednoglasno prihvaća donošenje rezolucije o zapošljavanju mladih uz prihvaćanje amandmana koji se odnosi na upisnu politiku i zakonom se obvezuje Ministarstvo znanosti, obrazovanja i športa da odluke o upisima, odnosno vrsti obrazovnih programa i broju polaznika za svaku školsku godinu budu usklađene s potrebama tržišta rada temeljem konkretnog dokumenta o stanju u pojedinom županiji. Hvala vam na pažnji. Zahvaljujem izvjestiteljici Odbora za gospodarstvo. Sljedeći na redu za očitovanja na prijedlog su klubovi zastupnika koji će iznijeti svoja očitovanja putem izabranih izvjestitelja. Redoslijed izlaganja biti će sljedeći: Klub zastupnika Dražena Petrovića, Klub zastupnika Nikole Šubića Zrinskog, Klub zastupnika Marije Jurić Zagorke, Klub zastupnika Ruđera Boškovića, Klub zastupnika Nikole Tesle te Klub zastupnika Franje Tuđmana. Pozivam izvjestiteljicu kluba Dražena Petrovića Mineu Pejić da uzme riječ. Također napominjem da se izvjestiteljica kluba zastupnika Nikole Šubića Zrinskog pripremi sljedeća za izlaganje. Poštovani predsjedniče Hrvatskoga sabora, gospodine predsjedavajući, poštovani kolege i kolegice učenici. Moje ime je Minea Pejić, učenica sam 3. razreda privatne srednje ekonomske škole Inova iz Zagreba i posebna mi je čast i zadovoljstvo obratiti vam se i iznijeti stavove kluba zastupnika Dražena Petrovića. Veseli me što sudjelujem u radu ove prve sjednice Učeničkog sabora Republike Hrvatske s posebnom zanimljivom tematikom, bliskom nama svima, da mogu upozoriti na jedan broj velikih problema današnjice koji tište posebno mlade, a to su nezaposlenost, niski životni standard i nedostatak perspektive. Zadržat ću se posebno na problemu nezaposlenosti. Svakim danom broj nezaposlenih raste, a mladi se i dalje školuju za suficitarna zanimanja. Veliki broj nezaposlenih koji su prijavljeni na burzu rada produkt su našeg školstva i nepravilnih ili nepostojećih izračuna za potrebnim zanimanjima. Učenici na kraju osnovne škole, uglavnom vođeni bodovima, bore se za upis u srednju školu ne razmišljajući što u stvari žele. Često se događa da pojedini učenik odabere 3 potpuno oprečna zanimanja koje traže isti bodovni prag, a interesi tog učenika potpuno su izgubljeni. Nadalje, i visoko obrazovani mladi ljudi bez iskustva godine provede na burzi, pa gospodarstvo gubi neprocjenjivi ljudski potencijal. Zato su i mjere koje predlažemo sljedeće: restrukturiranje školstva. Zalažemo se za rad na navedenom problemu već od malih nogu, pa predlažemo u osnovnu školu uvesti radionice u kojem bi učenici samostalno upoznali barem 3 zanimanja ili prepoznali sebe u njima i zainteresirali se. Uvesti takozvani dan roditelja kako bi roditelji prezentirali svoje zanimanje i približili ga mladima, istaknuši sve prednosti i nedostatke pojedinog zanimanja. U srednje škole uvesti profesionalno savjetovanje, takozvanu profesionalnu orijentaciju, putem koje bi učenici upoznali s tržištem radom, deficitarnim zanimanjima, svojim prednostima, talentima i sklonostima.
Usmjeriti gimnazije, na primjer gimnazije s ekonomskim, pravnim usmjerenjem, uvesti integrirati u kurikulume društveno korisno učenje, učenje kroz volonterski rad koje bi se bodovalo i upisivalo u svjedodžbu i radnu knjižicu ili u budućnosti Europass i pružalo konkretnu prednost prilikom zapošljavanja. Tako su naši učenici volontirali u Domu za nezbrinutu djecu Nazorovo 45 i ističu to iskustvo kao neprocjenjiv za daljnji život i rad. Nadalje, smatramo da tijekom školovanja mlade treba educirati i usmjeriti na pokretanje vlastitog posla, uvesti praktične modela u programima koji bi to omogućili, na primjer formiranje vlastitog biznisa, uvesti u gimnazije, ne samo u strukovne škole, obvezan predmet, kao što je vježbovna tvrtka ili junior achievement u kojem učenici pronalaze sve faze od osnivanja tvrtke poslovanja, kompletnog poslovanja dopisivanja i na stranom jeziku, knjigovodstvene evidencije, marketinške kampanje pa i same proizvodnje. Neophodno budućem poduzetniku, menadžeru tako na tržištu rada poslati kompetentnu osobu spremnu za rad koja se već susrela s nizom poteškoća koje čekaju svakog ko odluči pokrenuti vlastiti posao. Educirati mlade kako sastaviti projekte i konkurirati za sredstva EU fondova, organizirajući seminare u srednjim školama ili uključujući takve sadržaje u buduće planove i programe škola. Sufinancirati projekte mladih po školama u kojoj su istino istaknute inovatorska prednost, omogućiti daljnji razvoj takvog projekta kao što je praksa pokazala, pogotovo u pogledu informatičke tehnologije gdje su i rezultat izuzetne uspješne tvrtke mladih ljudi. Kreativne pojedince stipendirati i omogućiti realizaciju najkvalitetnijih ideja kroz uvođenje inovacije mladih u konkretne programe školstva, primjena odličnih softvera koji su izradili učenici, studenti u programe učenja. Odličan primjer su inovatori Samoborske strukovne škole koji za sebe imaju niz međunarodnih priznanja. Među ostalima i srebrnu medalju za rad na interaktivnoj didaktičkoj ploči koja će sigurno osuvremeniti rad svake škole. Mjeru koju predlažemo je jačanje učeničkih i studentskih centara koje bi svakom mladom čovjeku tokom i nakon završene srednje škole omogućili lakši pronalazak honorarnog posla, a nakon završene škole ili fakulteta trajno zaposlenje. Zapošljavajući mlade ljude još tokom srednje škole ugrađivali bi važne moralne vrijednosti u njihov razvoj, približiti im tržište rada i jačali socijalne i poduzetničke kompetencije. Uvođenje olakšice poslodavcima koji sezonski zapošljavaju mlade. Osloboditi ih plaćanje doprinosa na mlade ljude koje nemaju radnog iskustva ili odrediti nove niske stope koje bi svakom poduzetnika zainteresirale pri zapošljavanju. Pojednostavljen način sezonskog zapošljavanja u poljoprivredi i to dnevnim radnim angažiranjem u vrijeme kada to poslodavcu s obzirom na vremenske uvjete najviše odgovara. Zapošljavanje po danu, omogućiti sezonski jednostavnom procedurom da osoba nakon određenog dana dobije adekvatnu naknadu, da se pokriju sva potrebna davanja i prema potrebi posao produlju koliko to priroda posla traži. Zalažemo se za poticanje za zapošljavanje mladih vezano uz zimski i ljetni turizam, gdje njihove sposobnosti i vještine mogu doći do posebnog izražaja na područjima kao što su rekreacija, ekstremni sportovi, paragliding, bungee jumping, kulturni turizam, koncerti, kazališne predstave na otvorenom, gastroturizam. Omogućiti da se sezonski poslovi pretvore u stalne poslove, produljivanjem sezone ljetnog turizma kroz uvođenje atraktivnih događaja, sportskih, kulturnih i spajanjem sa sezonskim poslovima zimskog turizma, u koje je moguće kroz privatnu inicijativu mnogo više uložiti, iskoristiti izuzete komparativne prednosti velikog broja snježnih dana i istaknuti jednostavnu mogućnost spajanja morskog i ski turizma. Ističemo komponentu lječiliškog turizma za koju imamo također velike komparativne prednosti i koje može biti izvor novih radnih mjesta tokom cijele godine. Vjerujemo da bi navedene mjere mogle biti veliki korak u pravom smjeru i da bi trenutačnu klimu apatije i pesimizma ostavili iza sebe i krenuli hrabro graditi svijet po svojoj mjeri. Hvala lijepo.
Zahvaljujem izvjestiteljici. Samo bih vas upozorio da svoja izlaganja ograničite na koji period od oko 3 do 4 minute, ne ovako dugo, jer obilno ćemo prekoračiti predviđeno vrijeme za cijelu sjednicu. Pozivam dalje izvjestitelja Kluba zastupnika Nikole Šubića Zrinskog, Dina Rakića, da uzme riječ. Poštovani predsjedniče Sabora, cijenjeni uzvanice i kolege i poštovani predsjedavajući. Zovem se Dino Rakić i učenik sam 2. C razreda Gimnazije Fran Galović Koprivnica i obraćam vam se u ime kluba Nikola Šubić Zrinski. Klub zastupnika Nikola Šubić Zrinski razmatrajući temu zapošljavanja detaljnije analizirao mjere za osiguranje kratkoročne i dugoročne zapošljivosti na temelju prirodnih resursa i prednosti Republike Hrvatske i donio sljedeće zaključke. Kratkoročno zapošljavanje u Republici Hrvatskoj definitivno je moguće u sektoru turizma, pogotovo primorskog, iako bi u Hrvatskoj trebala postojati tendencija spajanja morskog i gorskog turizma, koji bi tada funkcionirao tijekom cijele godine i omogućio nakon nekog vremena zapošljavanje ljudi na dugoročno vrijeme. Ljetni turizam, pogotovo ljetni, jedna je od naših najboljih strana gospodarstva, ali u zadnje vrijeme previše zanemaren i jednoličan. A znamo da je Hrvatsko gorje u nekim predjelima Lijepe naše vrlo blizu moru, a za turiste koji bi željeli posjetiti i vidjeti što veće dijelove Hrvatske i što više od Hrvatske, vožnja od plaža primorskog dijela do planina, šuma, nacionalnih parkova Gorskog kotara traje svega pola sata. Povezivanjem tih dvaju turizama Hrvatska bi turistima bila poželjna tijekom cijele godine, tako bi se konstantno održavao profit i sva dosadašnja sezonska zanimanja bi prerasla u cjelogodišnja. Nadalje, turizam treba razvijati na način da ga se povezuje s festivalima koji se tada održavaju na području toga grada ili regije i sa sportskim turizmom. Bilo to općenita rekreacija ili bavljenje profesionalnim sportom i pripreme za natjecanja. A razvijanjem sportskog turizma ponovno bi se privukao određen broj ljudi novih koji bi ujutro i navečer mogli trenirati u dobrim uvjetima, a popodne ako žele provesti na nekoj obližnjoj plaži. Tu se otvaraju razna nova mjesta u ugostiteljstvu, moraju se zaposliti i turistički vodiči, a i opet svoju priliku dobivaju studenti i mladi koji bi turistima mogli pomoći u snalaženju po hrvatskoj obali, organizirati im izlete, preporučiti što da gdje vide i pomoći im s jezikom. Nadalje, takav turizam treba promovirati turistička zajednica u kojoj bi trebali zaposliti mladi informatički sposobni obrazovani ljudi koji bi dizajnirali web stranice i zajedno sa povjesničarima, prevoditeljima svakodnevno objavljivali nove svježe informacije za turiste koji žele vidjeti što se to u Hrvatskoj dešava i to na nekoliko jezika kako bi Hrvatska privukla što veći broj. Sve turističke zajednice izvan Hrvatske trebale bi se povezati kako bi u bilo kojem dijelu regije mogli dobiti turističku ponudu u nekom drugom kraju. Nadalje, još jedan prijedlog je izgradnja kampova za mlade u prirodi kojim bi se ponovno otvorila radna... Molim vas, završite vaše izlaganje, oduzimam vam riječ, vaše vrijeme je isteklo. Zahvaljujem. Otvaranjem takvih kampova u prirodi zaposliti... Mogu još rečenicu? Dobro. Hvala. Zahvaljujem kolegi. Evo sada znate koliko je 3 minute, počeo sam paziti na sat. Pozivam izvjestitelja Kluba zastupnika Marija Jurić Zagorke, Davora Škundra da uzme riječ. Poštovani predsjedniče Sabora, poštovani predsjedavajući, cijenjeni uzvanici i kolege učenici. Zovem se Davor Škodar, učenik sam 4. A razreda Srednje škole Oroslave, te vam se obraćam u ime zastupnika Marije Jurić Zagorke. Naš klub zastupnika, razmatrajući temu zapošljavanja mladih, posebnu pozornost posvetio problemu rada na crno, odnosno području sive ekonomije. Želimo naglasiti da rad na crno
ne znači samo kršenje zakona i gaženje ljudskih prava, već ima i dalekosežne posljedice u budućnosti. Mladi ljudi nakon završenog školovanja teško dobivaju priliku za zaposlenje jer većina poslodavaca traži radnike sa iskustvom. Bez iskustva mladi postaju nekonkurentni i često im ne preostaje ništa drugo nego pristajanje na rad na crno kako bi osigurali egzistenciju. Rad na crno je rad bez ugovora, rad koji nije plaćen u skladu s propisima kao što je prekovremeni rad, neadekvatno plaćeni nedjeljni i blagdanski rad, nemogućnost korištenja godišnjeg odmora i sl. Posljedice rada na crno su neplaćanje poreza od strane poslodavaca, nesigurnost radnika koji nema ugovor o radu, nelojalna konkurencija te slaba zaštita potrošača jer ne mogu reklamirati loše obavljen posao. Razmjere rada na crno možemo sagledati ako se podsjetimo da stopa rada na crno u Hrvatskoj prema različitim mjerenjima iznosi od 20 do 30%, dok u zemljama EU ta je stopa oko 5%. Najveće žrtve rada na crno po našem mišljenju su mladi, te predlažemo mjere za suzbijanje rada na crno. Informiranje o štetnosti rada na crno za sve sudionike gospodarskog života kroz medije, građanski odgoj u školama, kampanje koje trebaju provoditi Mladi za mlade. Oštro sankcioniranje rada na crno i poslodavaca i zaposlenika u vidu visokih novčanih kazni, a u slučaju ponavljanja predlažemo zatvaranje tvrtci te kazneno gonjenje poslodavaca. Onim mladima koji nemaju odgovarajuće obrazovanje omogućiti prekvalifikaciju kako u budućnosti ne bi bili još u nepovoljnijem položaju. Prekvalifikacija treba zadovoljavati potrebe tržišta te bi se trebalo bi se usredotočiti na neka deficitarna zanimanja poput kuhara, konobara, tokara ili zavarivača. Te naša zadnja točka je sezonske poslove upisivati u radnu knjižicu i pojednostaviti birokraciju vezanu uz sezonsko zapošljavanje te omogućiti i dnevno sezonsko zapošljavanje koje je uvjetovano specifičnim uvjetima, recimo rad u berbama na poljoprivrednim dobrima, rad na pripremi koncerata ili drugih velikih događanja, prihvat gostiju u turističkim mjestima, u udarnim terminima i sl. Zahvaljujem na pažnji. Zahvaljujem kolegi zastupniku i molio bih vas još jedan pljesak jer je kolega točno 3 minute govorio. Pozivam dalje izvjestiteljicu Kluba zastupnika Ruđera Boškovića, Mateu Horvat, da uzme riječ. Poštovani predsjedniče Sabora, cijenjeni uzvanici kolege. Ja sam Matea Horvat, učenica 3. razreda Upravne škole Zagreb. Klub zastupnika Ruđera Boškovića je razmatrajući temu zapošljavanja mladih posebnu pozornost posvetio rješavanju pitanja njihovog prvog zaposlenja. Našu generaciju zovu generacijom zakinutih jer su uvjeti u kojima mi živimo puno lošiji od uvjeta u kojima su odrastali naši roditelji. Danas je Hrvatska zemlja suočena sa nizom teškoća, a jedan od najvećih je visoka stopa nezaposlenosti koja izravno pogađa upravo nas mlade. Osobe koje se školuju kako bi naučili neka nova znanja, unaprijedili život u ovoj državi, a time osigurali sebi život dostojan čovjeka. No imamo li zapravo mogućnosti za sve to? Dosadašnje istraživanja u Hrvatskoj pokazuju kako je naš prelazak u takozvani svijet odraslih sve složeniji i dugotrajniji. Institucionalizirano obrazovanje traje sve dulje, na tržištu rada se traži sve fleksibilnija i kvalitetnija radna snaga, a nepovoljno stanje hrvatskog gospodarstva uzrokuje sve veći porast nezaposlenosti. Svi ti procesi utječu na činjenicu da danas čak 40% mladih nakon završetka školovanja i dalje živi sa svojim roditeljima. Zašto je to tako? Preduvjet za njihovo osamostaljenje je pronalazak radnog mjesta, što je danas nemoguća misija. Iz tog razloga Ministarstvo poduzetništva i obrta predlažemo povećanje poticaja onim poduzetnicima koji zapošljavaju osobe bez radnog iskustva. Zapošljavanje tih radnika bi rezultiralo smanjenjem nezaposlenih, a privatni poduzetnici bi imali dodatan motiv, isto kao i oni koji tek planiraju započinjanje vlastitog posla.
Osim toga smatramo da danas u našoj domovini postoje brojne perspektivne osobe koje žele samostalno pokrenuti vlastiti posao, ali to ne mogu ostvariti zbog dugotrajnosti hrvatske birokracije i potrebe za velikim kapitalom koje je danas nemoguće naći. Zbog toga je potrebno osigurati razne porezne olakšice svim osobama koje iskažu interes za samozapošljavanje. Primjer dobre prakse i iskustva samozapošljavanja u SAD-u gdje osoba koja ima ideju, znanje i početni kapital može početi raditi u vlastitom stanu, garaži, napuštenoj farmi ili bilo gdje drugdje i nitko mu to ne zabranjuje. Štoviše, grad i država mu u tome pomažu, a ne da mu zabranjuju rad kao što je to slučaj kod nas. Pri izradi državnog proračuna predlažemo da se više sredstava dodijeli za poticanje malih poduzetnika jer osim što bi to potaknulo mnoge, a posebno mlade da ostvare svoje ideje i inovacije, pridonijelo bi i razvoju cjelokupnog državnog gospodarstva, boljoj zapošljivosti, a dugoročno i boljoj kvaliteti životnog standarda. Usporedno s tim ne trebamo zaboraviti na dugogodišnji hrvatski problem iseljavanja mladih i školovanih ljudi koji u potrazi za trajnim zaposlenjem odlaze u druge države. Zbog toga je u Hrvatskoj potrebno stvoriti brojne povoljne uvjete za njihov povratak u domovinu upravo ovim spomenutim mjerama. Kolegice, molim vas obratite pažnju na vrijeme i privodite izlaganje kraju. Jer na kraju bi svima u interesu trebalo biti od Hrvatske, zemlje u velikoj krizi, stvoriti uspješnu zemlju s razvijenim gospodarstvom u kojoj će stopa zaposlenih biti veća od stope nezaposlenih. Hvala vam na pažnji. Zahvaljujem kolegici još jednom. Pozivam izvjestitelja Kluba zastupnika Nikole Tesle, Dinu Potočnjaka, da uzme riječ. Poštovani predsjedniče Sabora gospodine Leko, poštovani predsjedajući Sabora, cijenjeni uzvanici i kolege. Ja sam Dino Potočnjak, učenik 4. SE razreda Tehničke škole za strojarstvo i brodogradnju u Rijeci. Klub zastupnika Nikole Tesle razmatrajući temu zapošljavanja detaljnije analizirao upisnu politiku u srednje škole i na fakultete i donio sljedeće zaključke. Kako se danas mladi u Republici Hrvatskoj mogu zaposliti? To je sigurno pitanje koje često čujete. Mladi ljudi završavaju škole, fakultete, razne tečajeve i dodatna osposobljavanja, sudjeluju u raznovrsnim projektima, dobivaju priznanje i nagrade za svoja postignuća, no i dalje čekaju posao na Hrvatskom zavodu za zapošljavanje. Nezaposlenost u Republici Hrvatskoj veliki je problem. U ožujku 2013. godine prema statistikama Hrvatskog zavoda za zapošljavanje zabilježeno je gotovo 71 tisuću ljudi, mladih ljudi do 24 godine bez posla, a od njih čak 35 tisuća ljudi bez ikakvog radnog iskustva. Jedan izvor problema nezaposlenosti mladih ljudi u Hrvatskoj svakako je gospodarska kriza, manjak radnih mjesta. No potrebno je uočiti da je temeljno izvorište ovog sve većeg problema upisna politika u nastavku obrazovanja. U Republici Hrvatskoj se godinama ništa ne čini po pitanju upisnih kvota u srednje škole i fakultete. To je vrlo važno za poticanje zapošljavanja. No da bi se takva mjera provela potrebno je svake godine mijenjati upisne kvote i prilagođavati ih za škole i fakultete. Danas se u Republici Hrvatskoj javljaju velike nelogičnosti vezane za deficitarna i suficitarna zanimanja i s druge strane upisne kvote srednjih škola i fakulteta. Kao primjer navest ću Pravni fakultet u Zagrebu koji svake godine prima 600 redovnih i 150 izvanrednih studenata. Samo u Zagrebu. Upisne kvote, a što bi značilo da se svake 5. godine pojavljuje na tržištu rada oko 600 novih pravnika. Iako se zna da na Hrvatskom zavodu za zapošljavanje ima prevelik broj pravnika i dalje se ništa ne čini po pitanju upisnih kvota. Slično je ili još gore s ekonomistima. Drugi izvor problema je u tome što danas mladi u Republici Hrvatskoj razmišljaju da je najbolje studirati. Nebitno šta, samo se upisati na fakultet. Treba osvijestiti mlade ljude da su potrebna i strukovna zanimanja, poput frizera, cvjećara, električara, stolara, kuhara i sličnih zanimanja. Treba ih poticati da upisuju takve škole jer su to isto zanimanja koja mogu biti dobro plaćena, a imaju mogućnost otvaranja vlastitog posla i brojne mogućnosti napredovanja. Škole, međutim, trebaju biti bolje opremljene modernim tehnologijama kakve se koriste u stvarnim poslovnim organizacijama i trebaju osiguravati mladim ljudima dobru praksu. Država treba davati poticaje za upisivanje tih zanimanja i u vidu toga surađivati s tvrtkama i poduzećima koja će mladim ljudima čim prije završetka škole pružiti posao.
Moje mišljenje je da je najvažnije dati mladim ljudima dobru i pravovremenu informaciju o potrebama na tržištu rada, omogućiti im da se obrazuju i zaposle u zanimanju koje vole, naravno realno njihovim sposobnostima i potrebama na tržištu rada. Država bi morala biti svjesna da je ulaganje u mlade ujedno ulaganje i u budućnost, a i jamstvo napretka. Hvala vam na pažnji. Molim vas još jedan pljesak za točne 3 minute. Pozivam posljednjeg od izvjestitelja iz Kluba zastupnika Franje Tuđmana, Ivana Kurečića, da uzme riječ. Poštovani gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani gospodine predsjedavajući Hrvatskog sabora, uvažene kolegice i kolege sudionici učeničkog sabora, poštovani svi nazočni u ovom Visokom domu. Ja sam Ivan Kurečić, učenik sam 4. razreda Srednje škole Bedekovčina. Moje izlaganje odnosi se na mjere za jednostavnije zapošljavanje na sezonskim, odnosno privremenim poslovima u poljoprivredi. Izlaganje ću započeti o važnosti lokalnih, malih tržišta za razvoj gospodarstva svake države, a posebno poljoprivrede. Zamjena uvoza domaćim proizvodima kao što su breskve, grožđe, rajčica, gljive bukovače, ukrasno bilje za parkove, tikvice, salata, ali i medenjaci, štrukli. Dakle, sve što se može proizvoditi u određenoj regiji, tamo i treba proizvoditi. Već postojeće poljoprivredne zadruge mogle bi mjerama podrške mladima, kao što su savjeti oko proizvodnje, tehnička pomoć oko otvaranja i pokretanja poslova, osiguran otkup proizvoda, ohrabriti mlade da krenu u poduzetništvo. Povećanom proizvodnjom zadruge bi bile konkurentnije na tržištu i lakše bi realizirali veće investicije, kao na primjer kupnja hladnjača, mini pogoni za preradu voća i povrća, mini uljare i slično. Zadruge bi trebale više surađivati sa strukovnim školama kao svojevrsnim inkubatorima znanja s jedne strane, a s druge strane bi pronalazile kupce za svu proizvedenu hranu, prvenstveno na domaćem tržištu. Tako bi se ostvarilo povezivanje zelene i plave Hrvatske. Iznijet ću primjer moje škole. Srednja škola Bedekovčina je strukovna škola. Prepoznala je potrebu za pedološkim laboratorijem jer je on preduvjet svake uspješne proizvodnje u poljoprivredi. Ispitivanje tla inače se moglo obavljati u Zagrebu. Škola se projektom pedološkog laboratorija natjecala za sredstva iz predpristupnih fondova Europske unije, IPA 4. komponenta. Razvoj ljudskih potencijala i implementacija novih kurikuluma. Projekt je odobren i škola je dobila 137 000 eura. Opremila je laboratorij koji se koristi za nastavu, a usluge laboratorija dostupne su svima. Mislimo da je važna kontinuirana promocija hrane proizvedene na ekološki način putem edukativnih kampanja, organizacija prigodnih događanja i festivala na kojima bi se proizvodi nudili po popularnim cijenama na lokalnom tržištu. Budući da se Republika Hrvatska prezentira kao turistička destinacija, domaća hrana pripremljena na tradicionalan način trebala bi posebno biti istaknuta i dostupna diljem cijele države. Suveniri, na primjer drvene igračke, predmeti ukrasne i uporabne keramike, tradicionalni kolači kao medenjaci, paprenjaci i slično, trebali bi naći više mjesta na našim štandovima, a mjesto kako i tradicionalnijoj biljci kao što je perunika, božur i drijenik trebali bi prepustiti u našim dvorištima. Sve su to mogućnosti da se uz pomoć postojećih mjera Zavoda za zapošljavanje, a od 1. srpnja fondova Europske unije pokrene mali biznis. Još bih predložio da jedinice lokalne samouprave, koje su, kao što sam već ranije rekao, vrlo važne za razvoj poljoprivrede, prilikom davanja u zakup zemlje koju imaju u vlasništvu vode brigu da zemlju dobivaju mladi, stručni i ambiciozni. Da kriterij bude znanje, konkretni programi proizvodnje i rezultati koji su u svakom trenutku mjerljivi. Na taj način jačat će se konkurentnost domaćih proizvoda, a korist će biti za sve sudionike procesa. Dobrom suradnjom svih koji su važni u poljoprivrednoj proizvodnji rezultat sigurno neće izostati, a svoj interes u tome pronaći ćemo i mi mladi. Svoje izlaganje kao izvjestitelj Kluba zastupnika Franje Tuđmana zaključit ću omiljenim citatom: "Neka nam živi jedina i vječna Hrvatska." Hvala lijepa. Zahvaljujem izvjestitelju.
I izrekao bih opomenu dvojici kolega na mjestima kluba Ivana Grubišića, to je gore zadnji red koji se cijelo vrijeme ugodno zabavljaju, dok drugi tu pričaju jer bih mogao pozvati da nam nešto kažu o nekoj temi, pa ako žele, sljedeći korak je izbacivanje sa sjednice. Prelazimo dalje na pojedinačnu raspravu. Za raspravu se prijavilo 17 zastupnika. Krećemo redom kojim su prijave pristigle. Prvome dajem riječ zastupniku Marku Babiću. Molio bih samo kolegu da si podesi mikrofon te uključi tipku govor kako bi ga se čulo. Zahvaljujem. Upalite mikrofon, molim vas. Poštovani predsjedniče Sabora, gospodine Leko, poštovani predsjedavajući Sabora, cijenjeni uzvanici i kolege. Ja sam Marko Babić, učenik 4. SC Tehničke škole za strojarstvo i brodogradnju Rijeka. Pozitivne promjene u smislu boljeg i lakšeg zapošljavanja mladih moguće je pokrenuti na više načina. Još za školovanja, mladi bi trebali stjecati radno iskustvo i biti poticani da rade. Tako bi sigurno sposobniji i spremniji ulazili u svijet rada. Svako njihovo zapošljavanje, sezonsko, stručna praksa, bilo što, trebalo bi se evidentirati u nekakvu radnu knjižicu i služiti kao prednost prigodom zapošljavanja. Jako dobro bi bilo voditi evidenciju o odrađenoj strukovnoj praksi u posebnoj radnoj knjižici s preciznom opisnom ocjenom osposobljenosti i ocjenom vladanja na praksi. To također u svrhu prednosti prigodom zapošljavanja. Svako radno iskustvo povećava sposobnosti i vještine izvršavanja radnih zadataka. Osim toga, na ovaj način bi se promovirale prave vrijednosti kao što su radišnost, marljivost, odgovornost i pozitivan odnos prema radu. Hvala na pažnji. Zahvaljujem zastupniku te pozivam uvaženog zastupnika Dominika Dedića da nam se obrati te nakon njega molim da se pripremi uvaženi zastupnik Mario Gucić za izlaganje. Hvala. Poštovani predsjedniče Sabora, poštovani predsjedavajući, cijenjeni uzvanici i kolege. Ja sam Dominik Dedić, učenik sam 2. razreda gimnazije Fran Galović iz Koprivnice. Čuli smo jako mnogo o zapošljavanju mladih, ali ne smijemo ovdje zaboraviti i na mlade s invaliditetom. Osobe s invaliditetom bi trebale imati mogućnost odabira zanimanja kojim bi onda bili konkurentni pri samom zapošljavanju. To jest, trebalo bi se omogućiti da se školuju za one poslove koji ih zanimaju i koje su željni raditi. Često ih se šalje u neadekvatna zanimanja s kojima ne mogu biti konkurentni. Republika Hrvatska pomoću raznih mjera potiče poslodavce da zapošljavaju osobe s invaliditetom, međutim poslodavci radije plaćaju kazne nego da zaposle osobu s invaliditetom jer misle da će zbog svojih teškoća biti neproduktivne. Stoga smatram da samo donošenje mjera nije dovoljno, već se mora povećati ili subvencija ili kazna. Također predlažem uvođenje obaveznih probnih rokova koji imaju pravo pohađati sve osobe s invaliditetom gdje mogu pokazati svoju sposobnost i kompetencije za rad, a time bi se smanjilo i odbijanje bez argumenata. A kao zaključak smatram da je pružanje jednakih mogućnosti osobama s invaliditetom premala i da je potrebno to promijeniti. Kada bi se proširile mogućnosti možda taj postotak ne bi bio toliko zastrašujući jer bi rezultati bili brzo vidljivi. Svi smo svjesni toga da je zdravlje najvažnije i ako dajemo dio sebe da pomažemo onima kojima je nažalost to zdravlje nekako ugroženo, sigurno ćemo se bolje osjećati i znati da smo time izjednačili uvjete za zapošljavanje za sve građane. Hvala. Zahvaljujem zastupniku. Dajem riječ uvaženom zastupniku Mariju Guciću te pozivam zastupnika Petra Zrinskog da se pripremi sljedeći za izlaganje. Hvala lijepa. Uvaženi gospodine predsjedniče Hrvatskoga sabora, gospodine predsjedavajući, poštovane kolegice i kolege učenici. Moje ime je Mateo Huzeirović, učenik sam privatne srednje ekonomske škole Inova i obratio bih se Hrvatskom saboru uz sljedeću tematiku. Kao dodatak mjerama vezanim uz strukturiranje školstva naveli bi i obavezu tromjesečnog izvještaja Zavoda za zapošljavanje o strukturi nezaposlenih i potrebama poslodavaca Vlade Republike Hrvatske,
Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta bi te podatke trebalo uključiti u svoje studije kvota upisa za pojedina zanimanja, javno ih prezentirati i olakšati učenicima i mladim ljudima uopće odabir budućeg zanimanja. Svaki poslodavac bi morao podnijeti Zavodu za zapošljavanje prijavu potrebe za radnikom, odnosno zaposlenikom, pa bi tako slika ponude i potražnje ljudskih resursa bila potpuno transparentna i odličan putokaz izabiru škole, fakulteta ili struke. Zahvaljujem zastupniku. Dajem riječ uvaženom zastupniku Petru Zrinskom te najavljujem zastupnika Dina Dimića kao sljedećeg nakon njega. Poštovani predsjedniče Sabora, poštovani predsjedavajući, cijenjeni uzvanici i kolege učenici. Zovem se Petar Zrinski, učenik sam 4. B razreda Srednje škole u Oroslavlju, smjer računalni tehničar za strojarstvo. Želio bih se obratiti Saboru u vezi tematike važnosti praktične nastave i preporuka. Imali smo u izlaganju Odbora za obrazovanje, znanost i kulturu važnost praktične nastave za obrtničke i tehničke škole. Slažem se da se ne pridodaje dovoljno vremena izvan učioničkoj nastavi. Najveći problem je premali broj tjednih sati i smatram da bi izvan učionička nastava trebala biti cjelodnevna i odvijati se u tvrtkama. To bi značilo da su učenici jedan cijeli dan provode u tvrtki u radnom procesu. Mentori koji bi bili zaduženi za praćenje njihovog rada i napredovanje trebaju biti osposobljeni i educirani za taj posao. Na kraju školovanja onim učenicima koji su se istaknuli marljivošću, kreativnošću, a naravno i znanjem, trebala bi se izdati preporuka. Preporuka u korist učenika trebala bi istaknuti njegove kvalitete i njegove stručne kvalifikacije. Preporukom bi se istaknuli pojedinci koji bi lakše došli na tržište rada. Hvala vam na pažnji. Zahvaljujem zastupniku. Dajem riječ uvaženom zastupniku Dinu Dimiću te nakon njega molim zastupnika Bernarda Butkovića da se pripremi za izlaganje. Dobar dan. Poštovani predsjedniče Sabora, cijenjeni uzvanici i kolege. Ja sam ovdje kao učenik hotelijersko-turističke škole i ime mi je Dino Dimić Franković. Moja ideja i moje škole je da se podrazumijeva o radnom vremenu u turizmu pogotovo. Ja smatram da bi se mogla produktivnost općenito u turizmu i općenito u svim djelatnostima Hrvatske poboljšati kada bi se moglo promijeniti radna vremena. Na primjer, u turističkim djelatnostima ako bi imali radno vrijeme od 24 sata za određene ugostiteljske objekte, to bi se moglo ostvariti tako da bi bila 3 smjene i to bi bilo jednostavno samo zato da bi se poboljšala produktivnost, državni proračun i efikasnost i profesionalnost Hrvatske. Tako bi mogli dokazati gostima stranima i domaćima da je Hrvatska spremna za svoje goste pružiti im najbolje usluge i dokazati da smo spremni za Europsku uniju i stranu politiku. Evo, to bi bilo više-manje sve što bi ja htio reći jer smatram da je to dovoljno. Hvala. Zahvaljujem zastupniku. Dajem riječ uvaženom zastupniku Bernardu Butkoviću te najavljujem zastupnika Antona Batarila da se pripremi za izlaganje. Poštovani predsjedniče Sabora, gospodine Leko, poštovani predsjedavajući Sabora, cijenjene kolege i uzvanici, ja sam Bernard Butković, učenik 4. SE razreda Tehničke škole za strojarstvo i brodogradnju Rijeka. Jedan način povećanja zaposlenosti mladih sigurno je i samozapošljavanje, ali da bi se to dogodilo potrebno je tijekom školovanja osigurati osposobljavanje za samostalno pokretanje i vođenje posla. To se postiže tako da se u škole uvedu programi vježbovnih tvrtki u kojima će učenici prolaziti sve faze od osnivanja tvrtke, kompletnog poslovanja, proizvodnje i plasmana proizvoda na tržište.
učenici, budući poduzetnici bi osjetili prednosti i nedostatke samostalnog poduzetništva i spremni bi ulazili u taj rizik. Također bi već u srednjim školama morali imati mogućnost edukacije kako konkurirati za sredstva europskih fondova. Država bi trebala pružati određena poticajna sredstva za samozapošljavanje, jer mladi osim što nemaju radnog iskustva... Hoćete prestati smijati? A? Molim te. Osim što nemaju radnog iskustva, uglavnom nemaju niti vlastiti kapital da bi osnovali svoj posao. Pružajući pomoć onima koji se ističu radom, talentima, odgovornošću, a posebno dobrim poslovnim planom, promovirala bi se izvrsnost, što je itekako važno u smislu odgoja pravih vrijednosti. Hvala na pažnji. Molim kolege da to riješe nakon sjednice. Dajem riječ uvaženom zastupniku Antunu Batarilu, te nakon njega najavljujem prvu današnju zastupnicu Luciju Petrač. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora gospodine Leko, poštovani predsjedavajući, poštovane kolegice i kolege te uvaženi gosti. Ja sam Anton Batarilo, učenik 3. razreda Opće gimnazije Dugo Selo. Vjerujem da ste svi čuli kako je problem nezaposlenosti mladih i nesređenog školstva, između ostalog i problem upisnih kvota u srednje škole i fakultete. Mladi se obrazuju za zanimanja koja su odavno višak, a ostala zanimanja su deficit. Svoju tvrdnju sagledat ću sa dva stajališta, sa učeničkog, to je studentskog, i sa stajališta Republike Hrvatske. Gledano s učeničkog, to je studentskog stajališta, važno je upisati dobru školu i fakultet te ju završiti. Mnogi studenti upisuju fakultete za koje postoji prezasićenost na tržištu rada. Do toga velikim dijelom dolazi zato što su zavareni neodgovarajućim upisnim kvotama. Naime, upisne kvote se moraju prilagoditi tržištu rada. Neadekvatne upisne kvote dovode do velikog broja mladih ljudi sa završenim fakultetima i trudom uloženim u nešto od čega ne mogu živjeti. Takva situacija ne vodi ničemu. Pati država, pate poduzeća koja ne mogu naći potrebne stručnjake, a pate i sami ti ljudi koji su završivši fakultete razočarani jer ne mogu primijeniti svoje teško stečeno znanje. Država bi trebala preuzeti kontrolu upisnih kvota u srednje škole i fakultete u svoje ruke te ih mijenjati prema stanju tržišta rada. Jedino tako će doći do sklada između ponuda i potražnje radnih mjesta. Neki će od vas reći zašto mijenjati upisne kvote svake godine ako će ti učenici upisati fakultet i ići na njega sljedećih 5 godina. Prije svega ovo nije problem koji se rješava preko noći. Naime, stanje se ne mijenja bitno u sljedećih 5 godina. Zbog kompleksnosti problematike za prilagodbu je potrebno par generacija. Naposljetku od uvijek se od nekog mora početi. A ovo je odličan uvod za rješenje ovog gorućeg problema u Republici Hrvatskoj. Da sažmem, smatram da je potrebno prilagoditi upisne kvote u srednjim školama i fakultetima kako bi gospodarstvo i prosvjetu digli na novu razinu. Pozivam vas, drage kolegice i kolege, da podržite ovaj prijedlog. Zahvaljujem vam na pažnji. Zahvaljujem kolegi. Dajem riječ uvaženoj zastupnici Luciji Petrač, te nakon nje molim da se za izlaganje pripremi kolegica Ana Marija Škreblin. Molim vas, mikrofon samo, uključite se. Aha. Poštovani gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani gospodine predsjedavajući Hrvatskog sabora, uvažene kolegice i kolege, sudionici, poštovani svi nazočni. Ja sam Lucija Petrač, učenica 4. razreda Srednje škola Birekovčina. Jedan od problema s kojima se mi mladi susrećemo po završetku srednje škole, ako ne nastavimo školovanje, je traženje posla. Za to je pak potrebno radno iskustvo koje mi nemamo. Ili ako želimo pokrenuti vlastiti posao, uz sve mjere Zavoda za zapošljavanje, nedostaje nam poduzetničkih ideja, vještina i malo hrabrosti. Nekoliko bih rečenica iznijela prijedlog kako već postojeću situaciju doraditi i predvladati navedene poteškoće. U našoj školi već nekoliko godina djeluje učenička zadruga Zvirek. Proizvodimo bučino ulje, sok od bazge, kukuruz kokičar i bijeli kukuruz.
Naši profesori i pismoslikari izradili su naljepnice za ambalaže. Proizvođači keramike proizvode ukrasnu i uporabnu keramiku. Ideja naše zadruge je proizvoditi od polja do stola, što znači da ne proizvodimo samo sirovinu, već tu sirovinu pretvaramo u proizvod s dodanom vrijednošću, koja je pak spremna za tržište. Na taj način učimo i poduzetništvo i tržište, a što je najvažnije, radimo timski. Učenici više različitih zanimanja. Time sam željela reći da bi ovakav način učenja putem učeničkog zadrugarstva trebao ponuditi svim učenicima kao svojevrsni inkubator znanja i vještina potrebnih za poduzetništvo. Ako se prvo zaposlenje traži u poslovima koji su vezani uz aktivnosti zadruge u kojoj je učenik bio član, onda mu se taj dio sudjelovanja u radu zadruga može priznati kao radno iskustvo. Ono se ne bi trebalo upisati u radnu knjižicu, ali bi trebalo nama mladima da se lakše zaposlimo. Može to biti i oblik preporuke koje bi izdavale škole, a to bi im davalo posebnu vrijednost. I da zaključim, ovo je primjer iz područja poljoprivrede. Slične zadruge mogle bi se osnivati i u ostalim djelatnostima, ali i u sezonskim poslovima kao na primjer sakupljanje ljekovitog bilja, branje gljiva, kestena, izrada proizvoda od trstike i slično, koji bi se u jednom dijelu godine sakupljali, a u drugom prerađivali i pripremali za tržište. Hvala na pažnji. Zahvaljujem kolegici na izlaganju. Dajem riječ uvaženoj zastupnici Anamariji Škreblin te pozivam kolegicu Francisku Žulj da se pripremi za izlaganje. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, cijenjeni predsjedavajući, cijenjeni uzvanici i kolege. Ja sam Anamarija Škreblin, učenica sam 3. razreda Upravne škole iz Zagreba. Prijavila sam se za ovu raspravu želeći skrenuti pozornost na jedan važan problem, a tiče se podučavanja učenika. Zašto su učenici danas sve manje zainteresirani za nastavu? Mnogi misle da problem leži u tome što škola ima prevelik broj predmeta. Međutim, ja se ne bih složila s time. Mislim da problem je u tome što su ti predmeti dosadni i potiču učenike na štrebanje. Pitate se kako riješiti taj problem? Pa odgovor je vrlo jednostavan. Sjetite se, dragi učenici, što radite pod satom kada profesor stoji ispred ploče i priča o gradivu? Ne radite ništa. Zidovi, sat, prozori, pod postanu itekako zanimljivi. Ili samo sjedite, gledate u profesora, pravite se da ga slušate, ali ste mislima miljama daleko. Kako bi bilo kada bi vas profesor uključio u nastavu, kada bi vas hrabrio i bodrio o vašim projektima i eksperimentima, kada bi vas navodio da mislite svojom glavom? Vjerujem da bi se većina vas trgnula i da bi se uključila u nastavu. Kako bi profesor uključio učenike u nastavu, mogao bi sad započeti nekim citatom ili nekom igrom, jer nastavnici na razrede moraju nositi zagonetke, nikako gotove formule. Nisam nužno za smanjenje broja predmeta, jer ne znamo što nam budućnost donosi. Već sam za najšire obrazovanje, ali ne na način bubanja predmeta, već razumijevanja sadržaja. Hvala na pažnji. Zahvaljujem kolegici zastupnici. Dajem riječ uvaženoj zastupnici Franciski Žulj te pozivam kolegicu Tonku Šoštar da se pripremi za izlaganje. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani predsjedavajući, cijenjeni uzvanici i kolege učenici. Učenica sam 4. A Srednje škole Oroslavje opće gimnazije. Dakle, iz izlaganja predstavnika kluba zastupnika mogli smo uočiti kako je velik problem nezaposlenosti mladih nedostatak radnog iskustva kojim se uvjetuje zasnivanje radnog odnosa. Velik broj nas mladih radi tijekom svog školovanja ili tijekom čekanja na zaposlenje, ali to nigdje nije vrednovano. Prema tome, predlažem uvođenje radnih putovnica, odnosno inačica Europass, putem kojih bi se svaka radna aktivnost vrednovala kao radno iskustvo. Dakle, na primjer, imamo rad preko ljetnih praznika, sezonske poslove, ispomoć kod obiteljskih tvrtaka, zatim volontiranje i to su neki od oblika koji bi se upisivali u te radne putovnice. One bi bile dokaz ne samo o stečenom radnom iskustvu, već i dokaz o motiviranosti za rad, zatim odgovornosti za vlastitu egzistenciju i shvaćanju važnosti volonterskog rada koji doprinosi zajednici, ali i pridonosi osobnom razvoju.
To bi mogla biti komparativna i konkretna prednost pri zapošljavanju. Hvala. Zahvaljujem kolegici zastupnici. Dajem riječ uvaženoj zastupnici Tonki Šoštar. Poštovani gospodine predsjedavajući Hrvatskog sabora, uvažene kolegice i kolege sudionici te poštovani svi nazočni. Ja sam Tonka Šoštar, učenica sam 3. razreda Srednje škole Bedekovčina. Živim u Velikom Trgovišću, rodnom mjestu prvog hrvatskog predsjednika. Javila sam se za riječ jer bih vam svojim primjerom željela poslati nešto drugačiju poruku. Ako me sada pitate ima li ovog trenutka u Republici Hrvatskoj mogućnosti da ti Tonka počneš baviti nekim isplativim poslom u poljoprivredi, odgovorila bih vam na vaše čuđenje da ima, odmah sada. Iako je svaki početak posla prepun problema, početak rada sa pčelama stvarno je bolan. Zato će vam svaki iskusan pčelar reći da ne žurite i da budete strpljivi. Pčele se moraju priviknuti na vaš miris tijela, a od tada će vas nemilice bosti. Zato ne pretjerujte nego počnite samo s 1 do 5 košnica koje ćete postupno povećavati. Na tržištu Europske unije nedostaje oko 40% meda. Osim što daju med, pčele proizvode matičnu mliječ, propolis, pčelinji vosak, a koristi se i sakupljanje pčelinjeg otrova. Ono o čemu znamo premalo je mogućnost korištenja pčela za oprašivanje. U razvijenim zemljama, osobito u SAD-u, najveća se zarada postiže upravo oprašivanjem. Jedna pčelinja zajednica, to je košnica, godišnje donosi oko 750 kuna zarade samo od meda. Pčelari i pčelarice u Republici Hrvatskoj dobro su organizirani i postoji dovoljno stručne literature. U našoj školi provodi se u suradnji sa Zavodom za zapošljavanje, osposobljavanje za pčelara i pčelarice. Organizirana je i dodatna nastava za učenike koji se žele baviti pčelarstvom. Naglasila bih da je cijelo područje Republike Hrvatske zbog klimatskih uvjeta, bioraznolikosti i nezagađenosti okoliša pogodno za bavljenje pčelarstvom. Da zaključim, ako ne uspijete pronaći posao, ako volite prirodu, budite vrijedni kao pčele te uz pomoć mjera Zavoda za zapošljavanje krenite u posao. Sretno i hvala na pozornosti. Zahvaljujem kolegici. Dajem riječ uvaženoj zastupnici Luciji Marković. Poštovani predsjedniče, cijenjeni kolege i uzvanici i gledatelji, obraćam se Saboru mladih s temom mladi na tržištu rada te predlažem da se uvede obavezna edukacija za mlade kako da sastave projekte te kako da konkuriraju za sredstva europskih fondova te da se osnuje savjetovalište za mlade na području istoga. Strategija razvoja hrvatskog gospodarstva je na ugostiteljstvu i turizmu. Dosadašnjim školovanjem sam usvojila određene smjernice, ali ipak mi je teško krenuti u poduzetničke vode jer mi fale određene znanje i vještine. Dakle, želim učiti, raditi, stvarati te maksimalno iskoristiti europske fondove. Da bi pokrenula dakle svoju vlastitu firmu koja bi se bavila pružanjem usluga hostelima Grada Zagreba, čime bi poboljšali turističku ponudu Grada Zagreba. Firma bi obavljala poslove povezivanja hostela Grada Zagreba te njihovom promocijom. Dakle, smatram da je ovakva edukacija mladih preko potrebna da bi se iskoristio sav potencijal koji mi mladi imamo, ali nam nije pravilno iskorišten i usmjeren zbog nedostatka informacija i obrazovanja. Hvala. Zahvaljujem zastupnici. Dajem riječ uvaženoj zastupnici Nikolini Starčević te pozivam kolegu Josipa Orečića da se pripremi za izlaganje. Poštovani predsjedniče, cijenjeni kolege i kolegice. Ja sam Nikolina Starčević, maturantica Opće gimnazije Srednje škole Dugo Selo te također članica volonterskog društva. Volontiram isključivo 2 razloga. Volim pomagati drugima te je to zapravo jedini način gdje kao učenica mogu raditi jer se sav moj obavljeni posao smatra isključivo volonterskim. Vjerujem da svima vama koji radite sličan ili isti posao smeta činjenica da iako imamo iskustva nemamo radnoga staža. Štoviše nemamo nikakvog dokaza o radu, a to je ono što danas svaki poslodavac traži. Stoga ja tvrdim da se u radnu knjižicu treba upisati volonterski rad. Svoju tvrdnju objasnit ću vam kroz 2 aspekta. Gledano sa
praktično ekonomskog stajališta prema Zakonu o volonterskom radu dugotrajno volontiranje definirano je s 20 sati rada unutar tjedna i 3 uzastopna mjeseca. Takvim volonterskim radom volonteri rade jednako drugo kao i prosječna zaposlena osoba. Štoviše, oni odlaze na razne usavršavanja gdje postaju stručnjaci u svom području rada. Nije li apsurdno da takva osoba ne dobije posao za koji se prijavljuje? Neki od vas će reći da dokazi postoje, da je tu volonterska knjižica, no ona ne sadrži ono najvažnije, radni staž. Gledano sa stajališta pomoći pri zapošljavanju, valja se prisjetiti same situacije u Hrvatskoj gdje broj nezaposlenih doseže preko 350.000, a na mlade nezaposlene bez ijednog dana radnog staža odlazi preko 30.000. Poslodavci u stupanju obrazovanja traže ono najvažnije, radno iskustvo. S obzirom da je volonter zakonski definiran kao poslovno sposobna osoba koju svoju sposobnost dokazuje volontirajući, pisanjem sati u radnu knjižicu dobit će i iskustvo i radni staž i ponajviše dokaze koji će pridonijeti zapošljavanju mladih ljudi. Da sažmem, ja smatram da se volonterski rad treba zapisati u radnu knjižicu jer će na taj način mladi se moći lakše zaposliti. Oni već godinama pomažu drugima, a za to nisu plaćeni. Stoga vas sve pozivam da svi skupa barem nekako nagradimo njihov trud. Hvala. Zahvaljujem kolegici. Dajem riječ uvaženom zastupniku Josipu Orečiću. Josipa Orečić. Josipa, ja se ispričavam. Poštovani predsjedniče Sabora, cijenjeni uzvanici i kolege. Kao što sam već rekla, ja sam Josipa Orečić, učenica sam 3. D razreda Upravne škole u Zagrebu. Klub zastupnika Ruđer Bošković posebnu pozornost posvetuje problemu zapošljavanja mladih bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Iako su nam sve mogućnosti otvorene, nakon završetka školovanja svi se susrećemo s istim problemom zaposlenja. U interakciji s društvom pojedinci uvijek svoje probleme nastoje istaknuti kao najvažnije i pritom ih nameću vlastima kao prioritete. Ali u borbi za vlastita prava najviše su zakinuti oni za koje se nema tko boriti, kojima se čini da nisu nikome važni, nikome potrebni. To su mladi iz domova za nezbrinutu djecu. Pitanje je što se događa s njima nakon punoljetnosti kada se susreću s neizvjesnom budućnošću i sa strahom od prelaska iz socijalne skrbi u samostalan život bez ikakve roditeljske ili financijske podrške. Pitanja na koja oni moraju tražiti odgovore su gdje ćemo živjeti, što ćemo jesti, kako ćemo plaćati režije i kao što sam rekla bez ikakve financijske ili prijateljske podrške. Istraživanje provedeno među mladima iz domova za nezbrinutu djecu pokazalo da se 90% njih želi zaposliti odmah nakon završetka školovanja kako bi se što prije osamostalili. No istina je da oni zapravo žele uspjeti i biti ravnopravni kao i svi ostali. Stoga ja predlažem osnivanje udruga koje bi se zalagale za prava domske djece kako bi im mogli ostvariti razne pogodnosti. Izgradnju stambenih zajednica za punoljetne osobe željne studiranja, dodjeljivanje stipendija za sve one čiji je potencijal obećavajuć i sufinanciranje od strane države pod uvjetom da štićenici redovno završavaju godinu, što bi bio poticaj da završe godinu, a i državi bi se povećao broj školovanih ljudi. Hvala vam. Zahvaljujem kolegici. Dajem riječ uvaženom zastupniku Stjepanu Trpimiru Zajcu. Poštovani gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani predsjedavajući, uvažene kolegice i kolege sudionici, poštovani svi nazočni. Ja sam Trpimir Stjepan Zajac, učenik sam 1. razreda Srednje škole Bedekovčina, zanimanje vrtlar. Pozorno pratim izlaganja pa bih ja nešto želio reći. Ja sam tek na početku školovanja pa su mi neke teme još prilično nepoznate, no nezaposlenosti slušam svakodnevno. Moja profesorica u školi nam je ispričala primjer iz susjedne Republike Slovenije pa mi se čini da bi bilo dobro da ga ja ovdje iznesem. Mislim da se po njemu može vidjeti da se mogućnosti zapošljavanja u poljoprivredi ne nude samo na tradicijskim vrijednostima već i na modernim tehnologijama. Primjer za to su orhideje. 2 prijatelja imala su ideju za uzgoj orhideja. Konzultirali su se sa lokalnom zajednicom koja im je dala dugogodišnji zakup poljoprivredno zemljište. Napravili su plan i s planom su otišli u lokalnu razvojnu agenciju. Tamo su im pomogli izraditi projekt kojim su se natjecali za sredstva i fondova Europske unije. Projekt je odobren i posao je krenuo. Danas su jedni od vodećih proizvođača orhideja i od svog rada mogu dobro živjeti. Sinergija svih koji su u ovom poslovnom pothvatu sudjelovala dala je odličan rezultat. Ja bih još citirao tekst iz promotivnog letka Strahinčica.
Strahinjčica je jedan veliki orhidejski vrt jer su na tom području zabilježene čak 32 vrste i podvrste orhideja. Dobrodošli na Strahinjčicu. Hvala vam na pozornosti. Zahvaljujem kolegi. Dajem riječ uvaženoj zastupnici Mateji Meštrović te najavljujem posljednjeg od izlagača Ivana Poturicu. Poštovani predsjedniče Učeničkog sabora, cijenjeni uzvanici i kolege. Ja sam Mateja Meštrović, učenica 3. D razreda Upravne škole iz Zagreba. Naš klub zastupnika posebno se fokusirao i na problem rizičnih situacija kod zapošljavanja. Zamislite da vam se napokon ostvari sve što ste željeli te dobijete mogućnost otputovati u neku egzotičnu zemlju i tamo raditi posao koji je dosad za vas bio samo san. No ono što vas tamo dočeka nije ostvarenje snova, već najveća noćna mora. Umjesto da postanete slavna glumica, pjevačica ili model, oni su vam namijenili ulogu prostitutke tražeći od vas isključivo poslušnost. Izrapljivat će vaš rad bez ikakve naknade ili uopće ljudskog tretiranja. Pitanje je kako ljudi padaju u takve zamke. Javljaju se na izuzetno primamljive poslove na izuzetno primamljive oglase za odlično plaćene poslove u zemlji i inozemstvu koje nude različite agencije. Trgovci ljudima su žrtvama ponekad i poznate osobe koje odaju dojam profesionalnih i povjerljivih osoba te nude plaćanje troškova poslovanja, plaćanje troškova putovanja i rješavanje svih administrativnih pitanja. No ono što se zapravo dogodi, žrtvama se oduzmu osobni dokumenti, drži ih se u fizički i psihički neprihvatljivim uvjetima te budu prisiljene ilegalno raditi. Često su zlostavljani, prisiljava ih se na konzumaciju opojnih droga, izgladnjuje, sprječava im se kontakt s obitelji i prijateljima. Najčešća mjesta eksploatacije su ulice, diskoteke, tvornice pa čak i obiteljske kuće. Kako spriječiti trgovanje ljudima? To je ozbiljan problem na koji ne smijemo gledati kao da se trgovanje ljudima događa nekom drugom. Ljude treba upoznati s takvim problemom i navesti ih da obrate pažnju na to prilikom vlastitog zapošljavanja. Iako je Hrvatska proteklih godina bila samo tranzitna zemlja, sve češće postaje zemlja porijekla ili čak krajnjeg ishodišta. Prošle godine u Hrvatskoj zabilježeno 11 žrtava trgovine ljudima. Kako se taj broj ne bi povećavao već smanjivao, u ime kluba zastupnika predlažem da bi se Hrvatska trebala pobrinuti za sigurnost zapošljavanja hrvatskih radnika na stranom tržištu, jer ako njen građanin ide preko hrvatske tvrtke raditi van, Hrvatska treba provjeriti uvjete rada na stranom tržištu ili stupiti u kontakt s organizacijama koje prate takve probleme. I druga stvar je da granična policija mora temeljito djelovati i spriječiti ilegalne migracije u Hrvatsku i iz nje, jer su to ključne točke koje vode do trgovanja ljudima. Hvala. Zahvaljujem kolegici zastupnici. Dajem riječ uvaženom kolegi zastupniku Ivanu Poturici. Ivana, vidi se sada. Poštovani predsjedniče Sabora, cijenjeni kolege uzvanici i gledatelji, srdačno vas pozdravljam u ime Hotelijersko-turističke škole u Zagrebu i u svoje osobno. Zovem se Ivana Poturica. Obraćam se Saboru mladih s temom osnivanja tvrtke za 10 kuna. Danas je u Republici Hrvatskoj velika nezaposlenost, mladima je teško pronaći posao nakon srednje škole, nemaju radnog iskustva. Nezaposlenost bi bila puno manja kad bi ljudi počeli osnivati svoju tvrtku za 10 kuna, što je jako jeftino. Ja bih htjela osnovati svoju tvrtku kako bi zaradila svoj džeparac, pa sam se informirala na internetu kako. Djelatnost moje tvrtke bi bila pomoć strancima ili ljudima iz drugih regija u gradu Zagrebu, razgledavanje kulturnih spomenika i građevina i ostalih važnijih dijelova grada, ali nailazim na poteškoće. Početni kapital za osnivanje 10 kuna, sudska pristojba za prijavu 60 kuna, upis društva u Narodne novine 200 kuna, pristojba Državnog zavoda za statistiku 55 kuna, usluge javnog bilježnika oko 2000 kuna, izrada pečata oko 300 kuna i izrada web stranice oko 1000 kuna. Kad se sve to zbroji, troškovi su znatno veći od 10 kuna. Predlažem da ti troškovi treba biti puno manji jer otkud nama mladima toliko novaca. Molim za vašu stručnu i pravnu pomoć radi što kvalitetnije ponude na tržištu. Hvala. Zahvaljujem kolegici, ona je bila posljednja od prijavljenih za današnju pojedinačnu raspravu, te ovime zaključujemo pojedinačnu raspravu. Prelazimo na glasanje o zaključku kojim se prihvaća konačni prijedlog provedbenih mjera za zapošljavanje mladih.
Molim vas da se prebacimo na glasanje. Tko je za prihvaćanje navedenog prijedloga? Zahvaljujem. Tko je protiv? Zahvaljujem. Tko je suzdržan? Utvrđujem da je prijedlog prihvaćen glasanjem 143 zastupnika za, 3 protiv i 2 suzdržana. Ovime je zaključeno prvo čitanje te je prihvaćen konačni prijedlog provedbenih mjera za zapošljavanje mladih. Prelazimo na drugo čitanje navedenog konačnog prijedloga. Prijavljenih za raspravu o konačnom prijedlogu nema, no imamo 2 amandmana. U prvom dijelu došlo je do proceduralne pogreške pa su predlagatelji iznijeli svoje amandmane prije reda, tako da ih molim da iznesu te prijedloge sada kako ih pozovemo. Dakle, prvo molim kolegicu Luciju Cvetko da iznese svoj amandman na točku 2 konačnog prijedloga. Dakle, eto, Odbor za obrazovanje, znanost i kulturu podnosi amandman koji govori znači o razvoju poduzetničke kompetencije i znači u njemu se obvezuje Ministarstvo znanosti, obrazovanja i športa da osigura svim učenicima osnovnih i srednjih škola učenje za poduzetništvo putem osnivanja vježbeničkih tvrtki. Znači u raspravi zaključili smo da premalo sredstava se izdvaja za vježbeničke tvrtke i tražimo od ministarstva da nam to osigura. Hvala. Zahvaljujem kolegici. Prijavljenih za raspravu o amandmanu nema, tako da prelazimo na glasanje o ovom amandmanu. Molim vas, tko je za? Zahvaljujem. Sukladno članku 31 stavku 3 zaključujem da je prihvaćen amandman većinom glasova. Prelazimo na drugi amandman kolegice Ive Ljubić, tako da je molim da dođe za govornicu te nam se obrati i izloži svoj amandman. Drugi amandman govori o usklađivanju tržišta i obrazovanja učenika. Dakle, zakonom treba obvezati Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta da odluke o upisima, vrsti obrazovnih programa i broju polaznika za svaku školsku godinu budu usklađene s potrebama tržišta rada temeljem konkretnog dokumenta o stanju u pojedinoj županiji. Zahvaljujem na izloženom amandmanu. Pošto nema prijavljenih na raspravu, dajem amandman na glasovanje. Molim vas, tko je za? Zahvaljujem. Ponovo na temelju članka 31. te stavka 4. navedenog članka utvrđujem da je prijedlog amandmana odnosno većinom prihvaćen. Pošto nema više prijavljenih amandmana, prelazimo na konačno glasovanje o prijedlogu provedbenih mjera za zapošljavanje mladih na temelju Nacionalnog programa za mlade 2009. do 2013. Molim vas da pređemo na glasovanje. Tko je za? Tko je protiv? Zahvaljujem. Tko je suzdržan? Zahvaljujem.
Utvrđujem da su provedbene mjere za zapošljavanje mladih na temelju Nacionalnog programa za mlade od 2009. do 2013. godine prihvaćene većinom glasova od 123 zastupnika za, 1 protiv i 12 suzdržanih. Čestitam. Zahvalio bih vam se svima na radu, vašim izlaganjima te jednu malu opasku, pošto ste vidjeli na početku kako izgledaju iskusni govornici, iskusna izlaganja i vidjeli ste na početku također kako izgleda trema. Ja bih vas samo upozorio na jednu opasku starog grčkog filozofa da se pjesnik rađa, a govornik postaje. Tako da budite ustrajni u svom radu, budite vjerni Ustavu i zakonima Republike Hrvatske te vam želim sve najbolje u daljnjem školovanju i životu. U ime svih zastupnika i zastupnica i zastupnika simulirane sjednice Sabora zahvaljujem svima koji su sudjelovali u pripremu i radu ove sjednice, svim profesorima i učenicima kao i uvaženim gostima. Zahvaljujem posebno svim službama Hrvatskog sabora što su nam omogućili da danas radimo kao pravi zastupnici Hrvatskog sabora. Hvala svima još jedanput. Smo priliku i čuli smo 6 izvjestitelja klubova zastupnika, 2 izvjestitelja dvaju odbora i 17 pojedinačnih rasprava. I na kraju poslušajmo zaključnu riječ članice Državnog povjerenstva za organizaciju ove simulirane sjednice, to je profesorica Nevenka Lončarić-Jelačić iz Agencije za odgoj i obrazovanje. Gospođo Jelačić, izvolite. Evo, tako smo brzo prošli ovo današnje iskustveno učenje iz područja građanskog odgoja i obrazovanja. Željela bih zahvaliti prije svega službama, dakle predstavnicima Hrvatskog sabora, odnosno službi za građane Hrvatskoga sabora i svima, dakle prije svega predsjedniku Hrvatskog sabora gospodinu Leki koji je bio s nama, obratio vam se i zaista vrlo mudrim porukama dao nam jedno novo znanje iz njegovog životnog iskustva o kojem možemo promičati i na temelju kojeg možemo nešto naučiti. Služba za odnose s građanima Hrvatskog sabora po prvi puta je ove godine otvorila vrata ove reprezentativne kuće, dakle najvišeg političkog tijela u Republici Hrvatskoj u kojem naši saborski zastupnici predstavljaju sve nas građane i tijekom godina bore se za napredak ove naše zajednice, za napredak naše domovine Hrvatske. Mi smo sada imali priliku i želim zbog toga zahvaliti prije svega gospođi Ružici Šimunović, voditeljici službe za građane, što je s lakoćom otvorila vrata Hrvatskog sabora i omogućila nam da i danas ovdje iskušamo kurikulum građanskog odgoja i obrazovanja koji se u ovom trenutku provodi eksperimentalno tijekom ove godine u određenom broju škola u Republici Hrvatskoj. Te se nadam, i to govorim u ime Agencije za odgoj i obrazovanje i eto nas savjetnika, moji kolege Tomislava Ogrinšaka, mene i drugih savjetnika, ravnatelja Agencije za odgoj i obrazovanje koji nas podupiru, da ćemo moći nastaviti s organiziranjem ovakvih simuliranih sjednica za mlade i u buduće. Ovo je, rekli smo na početku, probna i prvi puta je radimo i svi smo malo imali tremu, ne malo, ja mislim čak i puno, ne znam kako je bilo kod vas, ali vaša izlaganja, mogu vam reći, bila su vrlo inspirativna što se mene tiče i nadam se da će vaše ideje, prijedlozi i sve to što je prštilo sa svih strana, toliko puno novih ideja koje ste dali i pretočili ovdje ove vaše prijedloge i mjere, ovaj dokument koji ostaje i trajno će biti zabilježen na stranicama Hrvatskoga sabora, da će se pretočiti u pravi život, da će naći negdje put da se uključe
i da netko uzme u obzir i vaše prijedloge koje ste sada dali. Mnogi su bili vrlo konkretni i vrlo provedivi. Voljela bih čuti i vaše mišljenje, vaš osvrt o iskustvu kojeg ste danas stekli, ali ja to neću imati prilike, to će imati prilike vaši nastavnici koji će nastaviti raditi s vama. Njima posebno zahvaljujem što su uložili veliki trud i napor kao i vi sada na kraju školske godine da se pripremite za ovo. I nadam se da ćemo se sretati i u buduće, dakle u budućim simuliranim sjednicama Hrvatskog sabora, da smo ovo učenje u ovoj reprezentativnoj kući odradili kvalitetno. Zahvaljujem našim domaćinima ovdje, predsjedavajućem Hrvatskog sabora koji je to izvrsno, također i gospođici tajnici Hrvatskog sabora koji su izvrsno odradili taj dio proceduralnog vođenja cijele ove sjednice. Eto, i to bi bilo sve od mene i želim vam puno sreće, uspjeha i sve ono što su rekli prethodni govornici da zaista uzmete u obzir i da vi budete naša budućnost s kojom će se naša zajednica i Republika Hrvatska sigurno i kvalitetno razvijati. Hvala vam svima. Zahvaljujem profesorici Jelačić-Lončarić i na kraju moram reći i svoje dojmove nakon evo dvosatne sjednice koju zaključujem, a oni stanu i mogu ih sažeti u jednu jedinu riječ. Ponosna sam, osjećam ponos i puna sam optimizma kad razmišljam o budućnosti naše domovine. Hvala vam lijepa i na koncu, evo u svoje ime, u ime tajnika ovdje nazočnog Hrvatskog sabora i predsjednika koji nas je morao napustiti, ja sve vas, vaše profesore, volontere u Hrvatskom saboru koji su vam i svima nama bili danas na ispomoći, pozivam na jedan mali domjenak. I prije nego što napustite, samo vam želim reći da vaši profesori, odnosno evo vi učenici, za svaku od vas škola, od vas pojedinaca po školama podijelili smo malu uspomenu na ovaj današnji događaj, a to je zastupnička iskaznica, naravno kad budete pravi zastupnici onda će ona biti prava, ali koja sasvim podsjeća na iskaznicu pravog zastupnika. Evo, neka vam ostane trajna uspomena na današnje zasjedanje. I hvala vam lijepo još jedanput. Doviđenja.